U organizaciji Političke akademije HDZ Bosne i Hercegovine na Kupresu je održana konferencija na temu Interreg IPA prekogranična suradnja. Okupila je gradonačelnike, načelnike, župane i županijske premijere iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, kao i ministre iz novoimenovane vlade Republike Hrvatske. Izaslanstvo HDZ-a Republike Hrvatske predvodio je glavni tajnik stranke Milijan Brkić, a konferenciju je otvorio dr. Dragan Čović, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine. Ciljem da se upoznaju naši načelnici i gradonačelnici sa gradonačelnicima iz Republike Hrvatske, županima, imamo ovdje ministre, ministra jednog iz vlade Republike Hrvatske, zamjenike i uglavnom 31. ožujka bit će raspisan natječaj za prekograničnu suradnju Europske unije i naravno Bosna i Hercegovina može sada aplicirati na ta sredstva i evo ovo je možda najbolji način da se krene u tu aktivnost. Naravno, ono što je nama potrebno u Bosni i Hercegovini je veliki broj edukacija naših ljudi, upravo što znači Europska unija, što znači fondovi, što je to u ovom trenutku nama dostupno. Ono što je najveća vrijednost jeste upoznavanje svih onih ljudi koji rade u lokalnoj samoupravi, kako Republike Hrvatske, tako i Bosne i Hercegovine, međusobno jačanje veza i prijateljstva. Glavni tajnik HDZ-a Republike Hrvatske Milijan Brkić rekao je da je sudjelovanje na Interreg IPA prekogranična suradnja jedan od prvih koraka dodatnog jačanja suradnje između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, kojeg je napravila nova vlada Republike Hrvatske imenovana prije nepunih mjesec i pol dana. Cilj je uspostaviti tu tješnju suradnju, uspostaviti taj korektan odnos, međusobno se upoznati i jednostavno pomoći našim načelnicima, gradonačelnicima u Bosni i Hercegovini i predsjednicima vlada županija na način da se ti fondovi Europske unije, odnosno prekogranične suradnje, kvalitetnije iskoriste, bolje, zajedničkom suradnjom sa iskustvom i kompetencijama koje su prošli naši gradonačelnici, načelnici i župani u Hrvatskoj. Ministar pomorstva, prometa i infrastrukture Oleg Butković rekao je da je pored boljeg upoznavanja, jačanja postojećih i stvaranje novih kontakata, suradnja značajna i zbog otvaranja novih oblika suradnje i zajedništva koje će bez sumnje pomoći Bosni i Hercegovini na njezinom europskom putu. U ovom trenutku provodimo projekt spajanja mosta na Svilaju. I to je u fazi raspisivanja javnog natječaja. Radovi će početi ove godine. Drugi projekt je spajanje Okučana i ovdje isto prelaz preko Save sa novim mostom koji krajem ove godine ide raspis natječaja. A naravno da postoji čitav niz državnih cesta. Ovih u čitavom dijelu podijelili smo to na sjever, jug i zapad. Tako da smo evo, puno je tu cesta, puno ih treba obnoviti, ali zaista treba iskoristiti tu priliku i prekogranične suradnje jer nam tu se otvaraju mogućnosti financiranja takvih projekata iz europskih fondova. Tako da u tom smislu to je nama prioritet i naravno ono o čemu trebamo razgovarati je i Pelješki most koji ove godine kreće, ali nama je jako bitno u tom razgovoru sa Bosnom i Hercegovinom vlastima ovdje da ne napravimo ništa ono što bi eventualno moglo biti kontra interesima Bosne i Hercegovine. Otvarajući konferenciju na Kupresu, dr. Dragan Čović također je naglasio kako su predajom zahtjeva stvoreni uvjeti i za održavanje skupova kakav je bio na Kupresu, kao i uvjeti za dodatno jačanje suradnje s Republikom Hrvatskom te ubrzanje ekonomskog razvitka Bosne i Hercegovine, opstanak i ostanak Hrvata u BiH.